klupa već postavljena, ja bih pozvao Framilu da se obrati nazočima. Evo, lijep pozdrav svima vama, posebno našem svečanu Marku Ivankoviću Mačetu, koji nas je večeras ovdje okupio svojim životom, svojim radom, svojim stažom. I poznatne su brojke, 40 godina radnog staža, 65 godina života, ali ja bih iskoristio jednu poruku koju sam ovih dana čuo. Naime, poznata naša pjevačica Doris Dragović održala je ovih dana u Zagrebu veliki koncert u Vatrosavu i Siskom, i nakon koncerta jedna novinarka je pita: gospođo Doris, kakvi su vaši planovi za budućnost? A ona veli: ako mi Bog podari još koji dan života, želim ga s obitelji proživjeti. Pa, Mače, ti imaš puno planova, znam, jer ne da se mirovati. Nikada ti jesi otišao u mirovinu, ali uvijek i u svom trebižatu i u svojoj čapljini da ćeš još puno dobra dati, donijeti, pokrenuti, jer svi kažu na mladima svijet ostaje, a mi vidimo da na starima svijet ostaje. Zato nekak, Mače, nek te Bog blagoslovi, fra Bože, veli, evo, ponesimo ovu lijepu knjigu, nema puno teksta, ali našemu Halidu iz Trebišeta, kako ga zovu, kažu tvojniku Halidovu, neka ova pjesma iz zbirka ide, Frani, brat, budi i ostani ono što si bio i što jesi, a neka Bog blagoslovi sve vas koji ste ovdje, sve one koji će se pridružiti, sve one koji se ovo pripremali, i recimo: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne odvedi nas napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Neka Bog blagoslovi i desnica Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala na svemu dobrom i uživajmo u ovom lijepom i dobrom.
dragi moji prijatelji, slabo vas vidim, vjerujte da vas slabo vidim, ali vas tako toplo osjetim u duši, osjetim vašu ljubav iz vaših srca prema meni. A ja ovako večer jedva poklanjam ljubav prema vama. Znam da mi je teško, a vjerujete, emocije su jače od svega. Pa bi zato se zahvalio mojim kolegama i kolegicama s kojim sam radio tolike godine. Hvala vam. Ako sam nešto nekom nažao učinio, molim vas, oprostite mi. A ja sam vama sve oprostio. To bi sad moje mladi 40 godina je puno, vjerujte mi prijatelji, 40 godina. A što bi moji mladi, novi koji su ostali u ovci, bi rekao, sine, niste vi to radi vas, nek se radi naroda. Vjerujte mi. Ako tako nešto učinite odmah, neko će se novi mače roditi. Vjerujte. Pozdravljam moje prijatelje, donatore, sponzore, darovatelje, kako god nazovite, koji su sa mnom tolike godine, 40 godina, vjerujte mi, 40 godina, koji su pomagali svaki moj projekt, svaku moju ideju. Sam ću nabrojiti od čapinskog vjeta, od mačara, od glazbe, od folklora, od matice Hrvatske, od riblje večeri u Čapini, koja je sad postala brend ovog Balkana. Vjerujte mi, hvala vam od srca i znam da imate dušu i da će to opet pomoći. Ja to znam, ja to vjerujem i u to se uzdam. Hvala svim mojim trebizačanima koji su podupirali mene kroz ove sve godine. Bez obzira na neke iskrice i neke zavrzane, ali vam hvala. Posebno hvala tu mom velikom prijatelju desnoj ruci, Miki Virovcu, Vladi Rijevcu, Čoni i Isi, Zoranu Bukmiru, a da ne zaboravi našeg građa. Hvala vam što smo bili jedan tim, što smo tako od toga ovom smog i vašom trbizostom napravili. Hvala jednim lijepim urbanim damama. Vjerujte mi, 8 puta sam operisao oči, a toliko su oni puta i više došli u bolnicu ili u Zagreb, ili u Mostar, ili bilo kući. A to je lijepe su tog dame. To je gospođa Anita Đemenica, Ikica Pehar, Ivanka Đajić, Snježana Grgić, da ne zaboravim još koga bi, i Sandra Raguš. Molim jedan pljesak za te dame, vjerujte mi da su to urbane dame. I na koncu pozdravljam sve moje načelnike koje sam ispratio. A posebno pozdravljam ovog prvog gradonačelnika, veliku legendu ovog grada. To je gospodin Sjede glave mudre, dedo Ljubo Dragičević, koji se nalazi u bolnici. I želim mu puno sreće i boravka da nam što prije dođe. Bio bi on ovdje večera, sigurni budte. A sada dolazi onaj šećer na kraju. Pozdravljam sadašnjeg mog gradonačelnika, doktora Smiljana Vidića.
Pozdravljam ga za sve ono što je meni pomogao kroz ovih 8-9 godina, ali najviše ga pozdravljam iz tog osjećaja ljudskog, to jest, doktore, hvala ti za suosjećanje s mojom bolesti mog očnjeg vida. Hvala ti, neizmjerno ti hvala. I vjeruj mi, nikad ti to zaboraviti neće. Ma šta neko mislio, ovo, ono je tako i onako. A na kraju, dok ne predam mom doktoru jedan lijepi poklon, ću nešto reći. Ja znam, recem, što nema politike, ne treba meni politika. Ali ću nešto kazati vrlo, kao čovjek od 40 godina koji je na podiju, na toj politici, u svemiru, kulturi, sportu. Dragi prijatelji, nemojmo se mrziti. Nemojmo. Nemojmo zlobni biti. Nemojmo sujetni biti što je najopasnije. Nemojmo pljuvati jedni po drugima. Nemojmo. Jer život je tako kratak kao dlan od dlan prođe. I zato pozivam mog doktora Smiljana Vidića da dođe na Vidu. Samo tebi, nego i tvoje obitelji, jer
Zundo si ti na sve strane, oni su s tobom potrpili. Hvala njima, jer da nije bilo potpore njih, ne bi bilo ni tebe. Ja se nadam da se slažeš s tim. Kako se ne bi složio, hvala mojoj dragoj supruzi koja me trpila 14 godina kao malog šeitana Pejtana. Dakle, poruka je, dakle, bez uvezanosti, bez jedinstva nema napretka. Naravno, nije ovo prilika za nekakve velike političke govore i nećemo o tome raditi. Mislim da je ovo što smo do sada rekli sasvim dovoljno. Još jedno mače, u ime općine Čapljina, u ime svih djelatnika koji su trenutno u općinskoj administraciji, u ime svih onih koji su do sada bili, a otišli su, bilo u mirovinu, bilo na neku drugu poziciju, i u osobno ime, hvala tebi, hvala tvojoj obitelji na svemu onome što ste dali za ne samo općinu Čapljinu, jer ipak mi djelujemo puno, puno šire. Veliko hvala. Prepoznatljiv krasnopis, pamtiti se mora, bez mali
začeta općina i nije neka fora. Sad te doktor Bibić čeka, a i fra Bonifacije te od okamjenka. Da napraviš narodno veselje. Neka ti draga gospa dobro zdravlje daje, a mirovina što duže traje. Ja bih ovaj pečat s ovom večerom proglasio isto od Lukena.